Dobar dan. Dobrodošli u našu prvu emisiju ove školske godine Sjedi jedan. Pripremili smo vam intervju s prvašićima, odlazak četvrtaša na more i saznajemo što je novo u školi. Zgrabite svoje bilježnice, pripremite svoje osmijehe i krenimo u najbolju školsku avanturu ikada. Dobar dan. Dobar dan. Možete se predstaviti? Ja sam Ivana Jovan. Ja sam Ivana Jovan. Dobro. Kako vam je u školi? Dobro. Onako. Dobro, zašto? Zato što škola je obaveza, ja sam toliko inteligentan, to je meni dosadno. Koji vam je najteži predmet? Engleski. Zašto? Zato jer ne znam pjeva dobro, zato jer je to meni teži predmet. Ti? Matematika. Zašto? Zato što tamo su najgore ono obaveze za učenje. Koji vam je najlakši predmet? Hrvatski. Vjerno. Dobro, zašto je hrvatski? Zato učitam rečenice, meni se to sviđa i sam tamo bila. Tebi? Zato što je vezimo. Danas smo tu sa nastavnicom Anom Naglić, pa ćemo pitati par pitanja o ekskurziji četvrtaša na more. Dobar dan. Dobar dan, Luka. Kada ste išli na more? Na more smo išli drugi tjedan u mjesecu rujna, od 11. do 15. rujna. Bili smo, znači, ukupno 4 noći i 5 dana. Dobro, što ste sve posjetili? Posjetili smo ti jako puno toga. Bili smo na Brijunima, u jami Baredine, išli smo se Zarnicu u Višnjan, bili smo u Puli, išli smo na zemlju zabave i vidjeli smo rt kamenjak. Dobro, a jeste li se zabavili? Jako, baš je bilo lijepo jer smo vidjeli 105 dinosaura na rtu kamenjaka. Djeca su se pogotovo zabavila u zemlji zabave gdje su imali nekako svoj trenutak za ples, za zabavu i mislim da je bilo baš zanimljivo. Jesu li djeca bila uzbuđena? Jesu, neki su rekli da nisu spavali čak niti 2-3 dana prije puta, ali ih moram zapravo pohvaliti jer su bili jako, jako dobri. To svi učenici četvrtih razreda i mislim da s njima sad možemo i na kraj svijeta. Hvala što ste sudjelovali. Hvala tebi, Luka. Tako da, za dva odmora, zato što veliki nam ne smetaju i tem zato što u kuhini bude jako malo. Rekao bih da u kuhini se svi slažemo, smo svi jednaki, ista generacija, a za veliki odmor bih rekao da ima manja ljuža u dvorištu i dobro. Pa ja isto mislim jer opet ovi stariji koji nisu u našoj smjeni, oni isto tako i mislim o rasporedu zvonjenja za jelo jer sad imamo više vremena za jelo i svi smo sa svojim prijateljima. Dobro, hvala vam što ste sudjelovali.